kulturni mozaik. Cijenjeni slušatelji, lijep pozdrav. Danas je u kulturnom mozaiku s nama gospodin Gorkić Taradi, predsjednik udruge Mlada Pera koja se bavi promicanjem dječjeg literarnog stvaralaštva i blogiranja. Mlada Pera je nevladina i neprofitna udruga koja kroz razne projekte i natječaje okuplja djecu i mlade talente, inspirirajući ih da istraže svijet riječi i pisanja. Danas ćemo razgovarati o najnovijim uspjesima udruge, od knjiga za djecu i odrasle do projekata posvećenih humoru, kao i planovima za budućnost. Stoga vam želimo dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Eto, opet ćemo reći to živahno završiti ovu godinu, to je želja, pa krenimo s tim. Pa nekako smo se počeli voziti udruzi na dva kolosijeka. Glavni kolosijek nam je i dalje rad s djecom. No kako i tajnik udruge Goran Radiković i ja volimo također pisati, na sporodnom kolosijeku se zadnjih par godina pomalo posvećujemo i starijima. Ovo stariji je uvjetno rečeno, Goran je još mladić, a s mene tek počelo padati lišće moje mladosti. Sad, ono što bih želio da ukratko riješimo vas, kako kažete u navodnicima starije, o kakvoj knjizi se radi i kakav je to bio projekt? Pa zapravo, svi projekti koje smo ove godine radili, znači i za starije i za mlade, glavna nit vodilja je bio smijeh, naravno s dozvoljenim iznimkama, koje su samo potvrdile glavnu nakanu. Knjiga za starije, pod navodnicima naravno, je izašla u sklopu projekta Priče bez honorara, gdje smo pozvali starije neafirmirane autore, recimo jednostavno građane, da nam pošalju svoje radove, pa smo tako uz moje priče, uglavnom humoristične i aforizme, spomenut ću da je to bio zadatak i za mlade literate, i priču Gorana Radikovića uvrstili humoreske Suzane Martinuš i kajkavsku poeziju te humorističnu priču Katarine Herman. Zašto baš oni? Odrasli imaju često bogato iskustvo i znanje koje mogu prenijeti kroz svoje priče. Poticanje da se izraze kroz pisanje može rezultirati originalnim i vrlo inspirativnim dijelima koje će svakako obogatiti kulturnu scenu i ostaviti trajno nasljeđe, kao što su u ovoj knjizi učinili Katarina Herman, Suzana Martinuš i Goran Radiković. Neafirmirani su pisci, nemaju znači svoju vlastitu knjigu, u stvari bilo je dozvoljeno jedna vlastita knjiga da bude objavljena, ali oni su vrlo, vrlo intrigantni, originalni i svakako plijene vašu pažnju. Dobro, možda ne bi bilo loše da nas malo upoznate s njima. Vrlo rado, budući da sam ih naravno osobno poznao i imali smo zajedničku promociju. Katarina Herman rođena je 48. godine u Donjem Postakovcu, gdje i danas živi. Završila je građevinsko-tehničku školu, nakon osnovne u Hodošanu, studirala i 10 godina radila u Mariboru, a do mirovine radila kao građevinska inženjerka u Betonu Prelog. Ali, od osnovne škole ona piše pjesme, kratke priče, dramske tekstove, dnevnike koje objavljuju časopisima, zbornicama, zbirkama pjesama, a pred izdavanjem i svoje prve knjige kratkih priča, Dnevnik šefice. U sve to članica je književnog kruga Prelog, sudjeluje na pjesničkim večerima i recitalima po sjeverozapadnoj Hrvatskoj pa sve do Ljubljane, objavljuje pjesme i priče na portalima, a u vrijeme korone sudjelovala je u online poeziranju. Godinama je bila animator kulture u mjesnoj zajednici pa u poduzeću, gdje god bila radila osnivala je ili recitatorske tako i plesne grupe, recitirala, glumila, plesala i uvježbavala članove dječje pa evo sve do starijih članova. U udruzi umirovljenika Prelog osnovala je vodu plesnu scensku sekciju godinama s mnogim uspješno plesno scenskim i danskim prikazima, bavi se sportom, kreativnim radionicama, učarstvom, a reći ću samo na promociji ove knjige nastupila je ta njezina plesna sekcija udruga umirovljenika koje su izvale kan u papućama i pobrale se ogroman pljesak. Evo, moram priznat, stvarno je vrlo aktivna i u mirovini, nema što. A Suzana Martinuš? Najbolje da nju predstavim njenim riječima, pa da dobijete predodžbu njenim humoreskama, budući da nam se danas, nažalost, nije mogla pridružiti tu u studiju. Znači, ona za sebe kaže ovako.
Suzana Martinoš, rođena Josić, došla je na svet pred 61 leto i to nekak druga deca. Ne, već onda je morala biti nopašnja kak i sa njezine pripovesti. Školala se malo v Priloku, a neka je v Čakovcu i tre reći da je pisanje na vek išlo od ruke, ali je na vek sad delala za svoju dušu. Prvi ozbiljni izlet u javnost zahvaljuje gospodinu Taradiju, da pohvalim samog sebe. Čestitamo. Šter je njezine kajkavske humoreske tu i tamo objavilo u Međimurje info, a neka je toga čak bilo i na Lidrano i deskama kaj život značio. U svojim pripovestima govori o zgodama, odnosno nezgodama svoje familije, prijatelja i rodbine i to na kajkavskem domaćem jeziku, štere ga na vek u srcu nosi de god bila. Denes penzionerski živi na relaciji Beč-Varaždin svojim srčekom i piše i dalje svoje i vaše storije po domaće. Ovo srčeko, pretpostavljam, to je muž, jel? Da, srčeko je zapravo jedan vrlo, vrlo visok, korpulentan gospodin i jedan je od glavnih likova o njenim humoreskama. Gorana Radikovića zapravo već podosta znamo, bilo preko kćerke Gite, bilo njegov osobni rad. Da, Gita gazi svojim intelektom i premalo je sat vremena da nabrojim sve što je već ta djevojčica osvojila i u čemu je sve i nacionalna prvakinja, tu je pisanje, crtanje, matematika, informatika. A Goran, iako ne voli svjetla pozornice, daleko od toga da je u Gitine sjeni. Reći ću samo da ipak najviše voli pisati krimiće i na međunarodnom natječaju Kristana Pepeljara za najbolju kriminalističku priču ogranka Matice Hrvatske Vrovitice, dok su se dijelile tri nagrade, on je bio četvrti, kad je bio drugi onda su nagradili samo prvo mjesto. Vada je to zbog toga jer je jednom za svoju šifru stavio nutricionista Gabriele Žalac. Ne sumnjam da će doći i on na red. Ta knjiga ima dosta provokativan naslov, pa kao vječni daruj im gospodine. Kako je došlo do tog naslova? Ipak ću napomenuti da Pakao vječni darim gospodine je knjiga koja će vas u prvom redu nasmijati, ali i povesti na putovanje kroz različite emocije. Ova zbirka priča, pjesama, aforizama, poezije nosi intrigantan naslov koji je sam iznikao iz jedne priče koja je isplivala iz mora licemirja. Kroz 20 smiješnih priča bacit ćemo se u svijet humora s ciljem da vam izmamimo osmijeh, možda čak i suzu od smijeha. Smijeh je lijek, kažu, ali ponekad moramo skrenuti prema ozbiljnim temama kako bismo bolje razumjeli ovaj svijet oko nas. Dakle, unutar ovih stranica skriva se 5 sumornih i tužnih priča. Istina, one su manjine, ali kao što u stvarnom životu manjina odlučuje o životu većine, tako i ovdje priča iz manjine odlučila naslov knjige. Naslov knjige, poput sjemena koje donosi žetvu raznolikosti, proizlazi iz priče o licemjerstvu svećenstva, crkve, ali i samog čovjeka iz naroda. Vjernici bi se trebali, po mom mišljenju, pripremiti na vođenje borbe između propovjedanja o siromaštvu i stvarnosti života iza zlatnih vrata crkvenih dvorana. Pripovjedati siromaštvo i skromnost, a živjeti u izobilju i grijehu, nešto što meni nikako ne može biti razumno i shvatljivo. Kad sam recimo Katarini Herman javio da je odabrana da uđe u knjigu i koji će biti naslov knjige, rekla je da je naslov nije baš nešto, kao vjernici naravno. Dakle, poslao sam i priču po kojoj knjiga dobila naslov da je pročita i odgovorila je: sad razumijem, slažem se. Knjiga u stvari pretežno vesela. Da, tako je. Knjiga je zapravo jedna neobična mješavina humora i ozbiljnosti, jer priznajte, ponekad je smijeh najbolji način suočavanja s teškim temama. Sjetite se, i kad je život tužan, ponekad je najbolje pogledati ga kroz krizmu smijeha. Kulturni mozaik. Dobrodošli nazad, slušate Kulturni mozaik. S nama u studiju gospodin Gorkić Taradi, predsjednik udruge Mlada pera. Rekli smo na početku da je i mladim literatima smijeh bio glavni zadatak. Tako je, početkom godine, u prvoj polovici godine, u stvari birali smo najface Međimurja u sklopu projekta Zakaj se ja smijem, a kroz cijelu godinu, stvari do nedavno, najface Hrvatske u sklopu projekta Biću faca, biću humorista. Dobro, koji je bio zadatak projekta Najfaca Međimurja? Proglasili smo 5 najsmješnijih faca Međimurja. Odabrani su učenici koji su na natječaj poslali aforizme ili humoristične literarne radove koji su nas najviše uspjeli nasmijati ili slikovito objasniti zašto se oni sami smiju. Znači, 5 pobjednika izabrano je na temelju njihove sposobnosti da
sukladno svojim godinama naravno, najbolje ostvare cilj natječaja, to je poticanje kreativnosti i literarnog izražavanja. Sam natječaj je bio smišljen s namjerom da probudi interes za hrvatski jezik i humorističnu književnost kroz igre riječima, ali je poseban naglasak stavljen i na jačanje ljubavi prema kajkavskom jeziku i dijalektu, kao i na vježbanje moždanih vijuga pri razumijevanju pročitanog i napisanog. Pobjednici su se upravo istaknuli sposobnošću da pojačano doprinose jačanju vedrog duha, optimizma i općeg raspoloženja, i upravo njihovi radovi izazvali su nam najširi osmih na licu. Ajde da čujemo njihova imena. Ja ću sad navesti godine koje su bile u trenutku dok su oni poslali svoje radove, neki od njih su sad već i godinu stariji. To su Hana Juras, 7 godina iz Nedelišća, Helena Jurković, drugi razred osnovne škole Gornji Mihaljevec, Nola Džefi, drugi A razred osnovne škole Nedelišće, Dina Jurišić, četvrti B razred osnovne škole Ivana Gorana Kovačića Sveti Juraj na Bregu i Lorena Kovač, 7. razred osnovna škola Domašinec. Edo, pričali smo o najfacama Međimurja, a jesu li najface Hrvatske imale isti zadatak? Mi smo u periodu od 10. travnja do 5. listopada ove godine, znači Udruga Mlada Pera iz Čakovca i Udruga hrvatskih aforista i humorista iz Splita, Zagreba, moramo reći da imaju dvije centrale, raspisali natječaj za najbolju humoresku anegdotu, humoristično-satiričnu pjesmu, odnosno karikaturu mladih autora iz Hrvatske od 1. razreda osnovne pa sve do 4. razreda srednje škole. Karikature, to znači da ste počeli pokrivati i crte. Rekli smo da je tema natječaja prvenstveno bila humor, a karikature svakako spadaju tu domenu. A kako se pokazalo da je karikatura bila dio nastavnog kurikuluma ove godine i klinci su pokazali jako veliki interes za to, zašto ne uvrstiti. Već smo spomenuli da je u pripremi zbornik s tim humorističnim radovima, onda je vjerojatno logično da će i u njemu biti karikatura. Pitam jer znam da ste to, kad gledamo onaj materijalni dio, to drastično diže cijenu tiska, a evo vi se financirate sredstvima jedinice regionalne i lokalne samouprave za koje se natječete preko javnih poziva. Da, potpuno ste u pravu. Velika je razlika u cijeni između tiska crnog bijelog teksta i crteža u boji, no zahvaljujući našim, rekao bih, redovitim donatorima projekta, a to su Međimurska županija, grad Čakovec, općina Nedelišće, općina Mala Subotica, općina Gornji Mihaljevec i općina Sveti Juraj na Bregu, uz njihovu pomoć smo, kako se to kaže, zatvorili tu financijsku konstrukciju. Drago mi je da nema propuha, ta vrata su zatvorile. Ko su najface Hrvatske? Najface Hrvatske odabralo je stručno povjerenstvo iz Udruge hrvatskih aforista i humorista u sastavu Josip Balaško, književnik, pisac za djecu i mlade, aforist i bivši član povjerenstva Lidrana, Boris Nazanski, književnik, pisac za djecu i mlade, zagonetač, aforist, haidžin, glavni urednik enigmatske revije Kvizorama, te Dražen Jergović, koordinator i dopredsjednik UHH-a, pisac, humorist, glavni urednik humoristično-satiričnog e-magazina UHH-a. Doista ste se potrudili imati stručno povjerenstvo, to se mora priznati s obzirom na temu natječaja. I dobro, koga su dakle oni proglasili, znači, najfacama Hrvatske? Da, prvom redu hvala njima što su preuzeli to na sebe da ne moram ja odlučivati, jer meni bi bilo to jako teško. Znači, u tri poglavlja koje smo imali, u kategoriji humoreska anegdota, prvo mjesto osvojila je Tena Panić iz osnovne škole Vladimir Nazor Đakovo, drugo mjesto Mihael Moguš iz područne škole Stipanovci, koja spada pod osnovnu školu Hinka Juna Podgorač, a treće mjesto, spomenut ću, iako je treće mjesto diskvalificirano, to je Dolores Šeputić iz osnovne škole Žrnovnica. Pohvalili su Elu Ivku iz 15. gimnazije Zagreb i Elenu Janderlić iz hoteljersko-turističke škole Opatije. U kategoriji humorističko-satirična pjesma pobjednik je Matija Sabljak iz 3. osnovne škole Bjelovar. Odmah za njim je njegov kolega Fran Barić sa pjesmom Smrdljivi Martin i na trećem mjestu je Mateja Latin iz osnovne škole Šijana Pula. A pohvalili su još Maru Grilec iz osnovne škole Josipa Broza Kumrovec i Ruđera Horvata iz osnovne škole Trsa Trijeka. I treća kategorija, šaljivi crtež karikatura,
apsolutno prvo mjesto, neprikosnoveni pobjednik je Filip Jovinat iz osnovne škole Ladimirevci, David Vranjković također iz osnovne škole Ladimirevci i Ema Kodba iz naše osnovne škole Ivanovec, a pohvalili su još također iz naše škole osnovne škole Ivanovec Niku Tomašek i Saru Gradinjan iz područne škole Ivanovci. Ivanovec, Ivanovci, dosta slično. Da, da. Evo, prije emisije smo imali priliku popričati par minuta, pa ako sam dobro ga razumio, prvi put ste nekoga diskvalificirali. Zašto? Da, to mi je jako, jako teško palo, ali kad sam osnivao udrugu Mlada pera, zatražio sam mišljenje i državne pravobraniteljice za djecu i Agencije za zaštitu osobnih podataka. Znači, na pragu njihovih odgovora i uputa, ja jednostavno ne smijem u zbornik uvrstiti dječji rad za koji nemam suglasnost roditelja, odnosno skrbnika. Znači, iako su iz osnovne škole Žrnovnica rekli da će poslati suglasnosti roditelja, iako sam im poslao nekoliko e-maila, iako sam ih zvao telefonski, oni te suglasnosti nisu poslali i nisam ih mogao uvrstiti. A jako mi je žao jer, recimo, ne samo ovo što sam rekao, treće mjesto, bila su još dva odlična rada. Evo, pročitat ću sam ulomak iz obrazloženja stručnog žirija. Znači, rad Dolore Šeputić je vrlo dobar, zadovoljena je forma i humoristični izričaj, dinamična radnja s naglaskom na sukobu generacija. Dodatno draž šaljivosti daje izvorni čakavski dijalekt, te ne svakidašna sintagma iz naše svakodnevnice Baba Prozoruša, aluzija na Big Brother špijuna, koje se ne bi postidjela ni odrasla osoba. Morate priznati, treba smisliti Baba Prozoruša. Drugi učenik u svojoj priči se efektno izrazio na tragu aforizma. Trenirao sam mjesec dana i može se reći kako sam bio najgori u klubu, čak sam i na treninzima bio na klupi jer sam toliko bio loš. Što je potencijal za daljnje pisanje u tom smjeru, opažajući i izdvajajući iz konteksta mudru, a satiričnu misao. Dobro, evo, ništa što se ne može popraviti, riješiti u nekom nastupajućem razdoblju, možda to bude nekakva dodatna motivacija, ali dakle, ništa nije propalo, život ide dalje, to se samo može ljepše i bolje razvijati. Hoće li biti nagrada za najbolje ili je zapravo bolje da preformuliram pitanje, poznavajući vas, koje će biti nagrade za najbolje? Dobro me poznajete, da. Ovako, nagrade najboljima osigurava Udruga hrvatskih aforista i humorista. Sastoje se od diplome za prvo, drugo i treće mjesto, pohvalnica, dječjih knjiga, humorističnih časopisa, enigmatske revije, školskog pribora, te uvrštenje u posebnu rubriku mladih talenata u sljedećim brojevima e-magazina UHH. A Udruga Mlada pera pak će sve radove, osim diskvalificiranih naravno što sam objasnio, objaviti u zborniku humora koji je sada u grafičkoj pripremi, koju radi naravno Goran Radiković, ko bi drugi, i svi autori i face Međimurja i face Hrvatske dobit će svoj besplatan primjerak, a najface i ove regionalne i ove nacionalne također će dobiti plakete koje će biti uručene na promociji zbornika. Dobro, a kad će biti promocija zbornika, znali se već možda neki termin i lokacija? Ovaj put ćemo imati, imat ćemo dvije promocije, kad malo bolje razmislim, i za tragove budućnosti smo imali dvije promocije, s tim da je prva i glavna bila tu u našoj šajerici, prepunoj šajerici, ljudi su stajali još, a druga je bila u osnovnoj školi Šijana Pula s još nekim programima koje su oni uvrstili. Ali uglavnom, za ovaj zbornik prva promocija će biti van Međimurja. Još vam ne mogu otkriti gdje jer radimo jedno zaista veliko iznenađenje, a druga će ipak naravno biti u Međimurju, no svi će o svemu biti pravovremeno obaviještene. Prava aktivna završnica ove godine, tako je i inače. Rade li se planovi za sljedeću? Mi se znam da se rade, ali ajde da čujemo. Sad je počela, kak ja to nekad volim reći, sezona raspisivanja javnih poziva za financiranje projekata udruga u 2025. godini, pa su normalno projekti već moraju biti definirani i utvrđeni kako bi se mogle napraviti prijave na te javne pozive. Ajde da čujemo bar jedan. Pa evo, 2025. ćemo započeti, zapravo to će nam biti udarni projekt kroz cijelu godinu, naslova Nitko nije nevažan, svatko je na svoj način snažan. Zapravo moglo sam tom natječaju dati neke druge naslove, recimo Skriveni heroji svakodnevnice, Mali koraci, veliki utjecaj, Nevidljivi ali neizostavni,
važni iako nepoznati i tako dalje. Mislim da ste shvatili već cilj natječaja, a to je razviti svijest o vrijednosti pojedinca. Natječaj ima za cilj pomoći učenicima da shvate kako svaki pojedinac doprinosi društvu bez obzira na svoj posao ili ulogu. Samim time potiče za promišljanje i empatiju prema takvim ljudima i takvim zanimanjima koja nisu inače u središtu pažnje, ali su ključni za svakodnevno funkcioniranje zajednice. Jačanje samopouzdanja, jer pisanjem o tim pod navodnicima nevažnim ljudima pomaže učenicima da prepoznaju svoju vlastitu vrijednost. I na kraju krajeva ono što svaki put napominjemo, kreativno izražavanje, jer natječaj potiče kreativnost i razvijanje vještina pisanja. Evo, vrijeme leti, preostala nam je još samo minuta do kraja, ali moramo pitati, zašto mislite da bi ovaj natječaj mogao biti važan za učenike? Ako pogledate malo današnje vrijeme, današnju sadašnjicu, djeca i mladi se suočavaju s osjećajem nebitnosti, pogotovo u svijetu koji često nagrađuje samo one u centru pažnje. Ovaj natječaj je pružen prilikom da nauče kako nema malih poslova i malih uloga. Svatko je važan, a njihovo pisanje može promijeniti način na koji gledamo ljude okrog sebe. I tako smo došli do kraja kulturnog mozaika. S nama je u studiju danas bio gospodin Gorkić Taradi, predsjednik udruge Mlada Pera. Evo, pričali smo o dosta zanimljivim temama, o natječajima, o uspjesima udruge, knjige za djecu, odrasle, projekti posvećeni humoru, planovi za budućnost. Jedan dio smo obuhvatili, drugi dio ćemo ostaviti za drugu emisiju. Slažem se, hvala vam na pozivu. Hvala vama na gostovanju, vidimo se uskoro. Kulturni mozaik.